Kolaček, pedijatar, gastroenterolog iz klinike za dječje bolesti Zagreb i ovdje sam u svojstvu predsjednice upravnog vijeća. I ovo što bi ja voljela reći u sljedećih nekoliko rečenica je sam postupak na koji je ravnatelj biran. Znači, nastavili smo objaviti natječaj Urbi et Orbi, tako da nam se javi što je više moguće, da nam se javi što više ljudi. Da shvate da nije pitanje natječaja sa unapred odabranim kandidatima, nego da želimo da odaberemo najboljeg mogućeg kandidata. Na natječaj, kada je raspisan, je došlo 6 molbi koje smo prije jedno 2 tjedna otvorili svi zajedno. Znači, bila je sjednica upravnog vijeća na kojemu smo otvorili molbe. Pravna služba je provjerila bolnice i grada jesu li sve molbe pravovaljane s obzirom na one uvjete koji su bili navedeni u natječaju. I nakon toga smo imali 7 dana da te molbe pročitamo. Nakon toga smo se našli, jer ja se to dobro sjećam, jer nakon toga je, kad smo mi to sve skupa pročitali, sjeli smo se, dogovorili smo kakav će biti natječaj i jučer je bio izbor kandidata po kojemu smo glasali. Glasali smo za svakog pojedinačnog kandidata, glasali su svi. O tome da sam se ja izuzela, vi to već znate, i to moram reći da u početku nisam mislila da imam konflikt interesa, jer je riječ o nečemu što je bilo prije 20 godina, ali kad smo međusobno razgovarali, onda je došlo do toga da javnost, a kako je ovo uistinu jako izloženo nadzoru javnosti, što je u redu, da javnost to može percipirati kao potencijalno konflikt interesa, da ga ja prema tome jasno iskažem i da se povučem iz sudjelovanja bilo u razgovorima s kandidatima koji su bili 7 dana nakon otvaranja molbi i da se povučem iz glasanja o docentu Richteru kao kandidatu, što smo tako učinili. Kad smo zbrojali glasove, docent Richter je dobio 4 glasa. Kandidat je da bi bio izabran, mora imati apsolutnu većinu, nas ima 6, znači morao je dobiti 4 glasa. Evo, takav je bio postupak. Vi ćete me sigurno pitati.